U ovom izdanju emisije govorimo vam na koje to sve načine možete spriječiti agresivnost kod djeteta, te vam nudimo niz mjera koje će vam u tom poduhvatu biti od koristi. Kako spriječiti agresivnost? Znači, potrebno je povećati svjesnost djece o problemu agresivnosti i nasilja, ohrabriti ih da prijavljuju učiteljima slučajeve nasilja, djeci koja se nasilno ponašaju i njihovim roditeljima treba pružiti pomoć i već pri prvim pojavljivanjem nasilnog ponašanja ozbiljno porazgovarati sa tom djecom. Potrebno ih je poticati na promjenu njihovog ponašanja. Znači, jako je važna bolja obaviještenost djece, učitelja i roditelja, kao i dobra saradnja škole sa različitim službama koje mogu u značajnoj mjeri pridonijeti prevenciji nasilja u školi, u školama. Korekcija, znači, discipline ne postiže se šutnjom, terorom, strašenjem, ucjenom, strogoćom itd., već ljubavlju, dobrotom i, što je jako, jako važno, ličnim uzorom roditelja. Pravilan odgoj zasnovan na toplini, ljubavi, povjerenju, iskren razgovor roditelja sa djetetom, znači roditelji trebaju razgovarati sa svojom djecom svaki dan, čak i ako je to samo na nekoliko minuta, mogu razgovarati, na primjer, o tome šta se desilo taj dan u školi. Dajte djeci do znanja da vam je stalo i da im poklanjate potpunu pažnju. Kada vaše dijete ima problem, budite mu savjetnik, a ne šef. Slušajte više nego što pričate, neka vam slušanje bude prioritet. Lični primjer roditelja je najbrži put za usvajanje navika kod djeteta. Pokažite djetetu dobar primjer za ponašanje i dajte mu do znanja šta vam se sviđa u njegovim postupcima, a šta ne. Koristite riječi koje vašem djetetu jasno govori šta vi očekujete. Svaki dan možemo cijeniti posebne kvalitete naše djece i dati im do znanja da ih cijenimo. Porodica i škola su najvažnije karike za izgradnju ličnosti djeteta. Važnost kvalitetnog obrazovnog sistema prepoznala je i organizacija Promente, koja je bila organizator okruglog stola pod nazivom Roditelji i saveznici škole. Ovaj okrugli sto obuhvatio je probleme sa kojima se susreće BH obrazovanje, kao što su učešće roditelja u obrazovanju djeteta, privatne instrukcije te zastupljenost manjinskih grupa u obrazovanju. Okrugli smo sve glavne, ključne faktore u obrazovanju, kako bi dali svoje mišljenje šta i kako dalje. Mi smo napravili neki niz preporuka iz svih tema, međutim, da li mi možemo govoriti, da li jedna strana može govoriti što treba uraditi? Samo zajedno svaka strana i svaki ključni faktor ima svoje mogućnosti, ima svoje realno ostvarive ciljeve. Da bismo djelovali u realno ostvarivim ciljevima, mi moramo zajednički napraviti plan akcije. Saradnja roditelja sa školom doprinijet će kvalitetnijem obrazovanju djeteta, a kvalitetno obrazovanje znači i kvalitetan život. Škola je mjesto gdje se dešavaju važne stvari u životima djece i zato ne smije ostati u sjeni nezainteresovanosti roditelja. Koliko su roditelji uistinu saveznici škole? Oni su slučajni prolaznici u školi. Međutim, postoje izuzeci i primjeri dobre prakse gdje su roditelji uključeni, što je znak da se može. Sada, kako to staviti u kontekst svakog grada, u kontekst svake mogućnosti u Bosni i Hercegovini, postoje načini i radit će se na tome sigurno. Iz svega što smo do sada vidjeli, može se zaključiti da učešće roditelja u životu škole treba i može biti značajno unaprijeđeno. Kroz edukaciju i savršavanje kadra u osnovnim školama, te veću zainteresovanost roditelja o školskim pitanjima, posljedice ovakvog stanja moguće je umanjiti, a kao krajnji rezultat imat ćemo bolje obrazovanje, a samim tim i bolje dijete.